Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti Slavonsko-brodske televizije. Okupljanje zaljubljenika u tamburašku glazbu, njegovanje i čuvanje bogate tradicije Slavonije jedni su od glavnih ciljeva održane 41. županijske smotre tamburaških sastava. Domaćin cijelom događaju bilo je kulturno-umjetničko društvo Matija Gubec iz Slavonskog Kobaša uz pokrovitelje Ministarstva kulture i medija te Brodsko-posavske županije i općine Orjovac. To nam je časta i dokaz je da mi toliko, evo 41. smotra 36. u Slavonskom Kobašu. Vidi se da volimo našu kulturnu tradiciju, folklornu baštinu, posebno tamburašku glazbu. I nastavimo da svake godine proširimo to. Evo ove godine imamo i orkestre, na godinu vjerojatno će biti još više i to je to i želimo da tako i dalje bude. Ovdje imamo od orkestara iz Gornje Stubice kao gosti, kao predstavnici Krapinsko-zagorske županije i iz Petrovog Sela tamburaški orkestar. Ovo drugo su sve sastavi koji će kroz sito i rešeto od Cinimačkog suda u sastavu magistra Karlo Đurić i Damir Butković i recimo najuspješniji ide na državnu smotru u Dugo Selo, kako orkestra, tako i sastav. Veselo je ove prve listopadske subote bilo u Pocrkavlju na 15. tradicionalnoj rakijadi u organizaciji Kuda Krešimir Šimić. Vrhunac večeri svakako je bilo natjecanje u brzinskom ispijanju rakije iz fraklića ili čokančića. Kao što znamo, naš kraj Pocrkavlje, ovaj brdoviti kraj, inače je poznat po voću, tako isto je po našoj šljivi Mađarici, evo koja je stvarno izvrsna rakija. Pećemo većinom oko 19 gradi rakiju, tako da, evo. Ovaj veseli stroj, koliko je star? Pa ovaj veseli stroj 28. godište, dosta stariji, ali evo, malo je dodano nešto novoga oblika, tako da je prepravljen, ali evo. Još funkcionira. Još funkcionira, da, i naravno radi toliki dugi niz godina, što se kaže 100 godina. Ni ove jeseni općina Garčin nije preskočila berbu gljiva, ove jedinstvene i posebne namirnice u svijetu. Ljubitelji gljiva okupili su se na međužupanijskom gljivarskom susretu koji po treći puta organizira gljivarsko društvo Varganj iz Garčina zajedno s općinom i lokalnom turističkom zajednicom. Tako su posjetitelji mogli uživati u jelima 9 kuharskih timova iz nekoliko hrvatskih županija, ali i susjedne Bosne i Hercegovine. Nagrada za najbolje ocijenjeno jelo otišla je u ruke Pere Majića iz gljivarskog društva Pusak iz Odžaka. Uz kušanje hrane, jučer smo imali jedan edukativni dio, znači gdje je bilo predavanje o gljivama, gdje je bila znači jedna edukacija o pripremi o gljivama i naravno danas je bilo branje uz stručni nadzor, uz savjete kako se gljive beru i očito da sve više ljudi prepoznaje ovu našu manifestaciju gdje dolazi i da daje podršku. Ja sam jučer i kažem sigurno da svi ljudi ne kušaju gljive, da svi ljudi ne jedu, ali evo nas raduje da sve veći broj ljudi, oni koji jedu, dođu, pridruže nam se i sudjeluju u ovoj našoj manifestaciji. Skuvali smo risotto, pijano risotto, jer sam sinoć bio u Svatovima, pa tako je. Ako ne bude valjalo, pijano je. Recept ukratko, ukratko. Ako je moguće ukratko. Može. Može, srneći mučkalice sa špeclama, gljivama i voćem, grožđem, kesten, ananas, jabuke i pekmez od borovnice. Novi gubitak bodova zabilježili su nogometaši Marsonije. Bolje od njih na stadionu Stanko Vlajnić Dida u 7. kolu Supersport druge lige bilo je Dugo Selo koje je slavilo s 3:0. Sve golove gosti su postigli u prvom poluvremenu koje je bilo jedno od najslabijih u posljednjih nekoliko sezona. Bio je to i službeni debit trenera Josipa Markovinovića na klupi Marsonije koji nije bio uspješan. Pa sve ono što smo radili evo ova dva tjedna, što pokušavam promijeniti da igramo agresivno, da igramo brzo, sve palo u vodu, jednostavno još uvijek oni nisu spremni dati cijeloga sebe u utakmici i onda primimo taj naivan, mislim sva tri gola su naivna, ali prvi gol je presudio utakmicu.
Sutra pretežno sunčano, ujutro mjestimice magla, vjetar slab, poslijepodne ponegdje do umjeren jugozapadni, jutarnja temperatura od 10 do 15, najviša dnevna od 17 do 24. Bilo je to sve u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.